znam, to je da neću jesti jaja na oko. Odi vidi kakva su. Važno. Vidiš? A vidim, da. Šabačka tvrđava, stari grad, mogla bi puno ispričati o povijesti ovog grada, zbog čega je često destinacija ljubitelja povijesti. Tvrđava je prvobitno nosila nazive Zaslon i Sava, kao i osmanlijski naziv Bigir Delen, odnosno probijač bokova. Prvu tvrđavu podigao je još davne 1471. godine Isa Beg Isaković po osmanlijskom obrascu. Zidine ovog utvrđenja svjedoče o brojnim bitkama i pamte mnoge svoje vlasnike koji su se kroz stoljeća izmjenjivali. Napokon smo ušli u Rumunjsku. Za puno kiše, sunca, izmjenjivog vremena, stvarno izazovno. Konačno i malo bolje ceste nego što smo navikli u Srbiji.
kod nas i navigacija vodila okolnim putem i lokalni stanovnici savjetovali da idemo po putokazima, mi smo se ipak odlučili vidjeti da li se može proći tamo gdje je cesta zatvorena. Pa i nije bilo tako strašno, prošli smo bez većih poteškoća. Statua Decebalusa je kolosalna skulptura isklesana u stijeni koja se nalazi u slikovite obale Dunava na granici između Rumunjske i Srbije. Decebalus, posljednji kralj Dacije koji je vladao od 87. do 106. godine naše ere, bio je jedan od najmoćnijih vladara ovog drevnog kraljevstva, vješt strateg i veliki gospodar kojeg se i danas pamti po svojoj plemenitosti prema svom narodu i svojoj zemlji. Ajmo. Iako smo planirali da ćemo stići ranije i smjestiti se negdje u neki apartman, međutim, došli smo prilično kasno. Bilo nam je jako izazovno naći neki restoran koji će nam htjeti poslužiti hranu svega 15 minuta prije zatvaranja. Jedino mjesto koje je radilo bila je pizzerija i burger bar. Where can we sit? Wherever. Moj prijatelj se odlučio na picu i to po preporuci konobara, a dobio je tijesto sa krumpirima. Ja sam se ipak držao onog starog, daj ti meni burger pa ćemo vidjeti kakav će biti. Sigurno ne može biti lošiji nego pizza s krumpirima.